ACTA, trgovački sporazum protiv krivotvorenja, već i samo ime je zabluda. Originalna ideja je zapravo međunarodno zaštititi intelektualno vlasništvo. ACTA je trebala pomoći spriječiti piratstvo proizvodi marki, te krivotvorenje visoko kvalitetne robe. Trebala bi spriječiti zloupotrebu imena poznatih marki, kao na primjer General Motors za General Motors tampone. Trebala bi zaštititi investiciju koja je otišla u razvoj proizvoda, kao na primjer patente na medicinu i farmaceutsku robu. ACTA treba pomoći umjetnicima, kreativcima i novinarima da bi poboljšali kvalitetu proizvoda te uskladili međunarodna copyright zakone. Zvuči dobro, zar ne? Ali tu ima kvaka. Wikipedia definira krivotvorenje kao imitiranje koje je napravljeno sa namjerom prijevare, odnosno da se proslijedi nekome, kao da je original. Ali kada se podatak iskopira s interneta, ostaje isti kao original, uopće nije krivotvorenje, niti je ukradeno, jer original je još uvijek tamo gdje je bio. Informacija se jednostavno podijelila bez naknade. Iz tog razloga pojam krivotvorenje uopće nema veze s tim. Dajte da vam bolje pojasnim. Intelektualno vlasništvo i materijalna prava zapravo uopće nisu definirana u ACTA, tako da ACTA ne štiti samo trgovačke marke, nego se može zloupotrijebiti za autorsko pravo svake ideje, informacije ili pojma, s čime se kriminalizira neovlašteno korištenje istoga. To bi imalo ogroman utjecaj na internet kakav danas poznajemo. Stvarni tekst ACTA pokriva široku paletu tema. Jako je kompleksan i teško ga je razumjeti. Sada ćemo objasniti što bi hipotetski, paralelno prema internetu, ista stvar značila u realnom svijetu. Zamislite si plaćeni kuharski tečaj u kojem naučite pripremati stvarno ukusno pile. Nakon toga se vratite doma i pokažete recept svojoj ženi. Ovdje je kvaka. Prema ACTA ste oboje sad kriminalci, jer se podijeli recept, a samo ste vi platili za to. ACTA je ovdje jako precizna. Ako posumnjaju da si podijelio zaštićenu informaciju, dobiješ zabranu svih tečajeva, bit ćete novčano kažnjeni ili pak završiti u zatvoru, a sa vama i vaša žena. Da, sigurno. Pa neće nitko saznati da ste podijelili taj tajni recept. To je točno, prema današnjem zakonu nitko neće. ACTA to ukida s intenzivnim nadzorom, jer svaka komunikacija na internetu će se pratiti. Ti, tvoja obitelj, tvoji prijatelji, svi ćete biti nadgledani za svaki slučaj. Ne trebaš privatnost, građanska prava, jer nemaš što skrivati, zar ne? Sad kada otprilike znate zamisao, idemo pogledati kako će se ACTA zapravo primjenjivati na internetu. Zamislite svoj internet kao traku koja ide u oba smjera. Po traci putuju podaci prema i od vašeg računala. ACTA zahtjeva od vašeg pružatelja interneta da svaki taj paket otvori i pogleda što ima u njemu. Ukoliko se pronađe nešto zaštićeno autorskim pravom, mogu vam ugasiti internet, a vas tužiti. To znači, ako prijatelju pošaljete MP3 ili na internet stavite video prošlog partija u kojem se čuje pozadinska muzika zaštićena autorskim pravom, ili samo ako citiraš zaštićeni tekst iz novina, onda ste gotovi, to je to. Ali kao da to već nije dosta. Sve što je pronađeno ide vlasnicima ili onima koji drže autorsko pravo, taj vas može tužiti na temelju tužbe i zatvoriti. Vaš pružatelj internet priključka će morati stalno odgledati sadržaj svojih servera i sve linkove radi povrede autorskih prava. To je kraj svih portala koji pružaju korisnicima uslugu postavljanja sadržaja na internet. Kako bi YouTube ili Twitter bio moguć u takvim uvjetima? Na taj način bi internet, kakvog poznajemo, bio osuđen na propast. Sigurno mislite da će bar autori dobiti nešto svih tih tužbi, ali glazbenici, pisci, proizvođači filmova, novinari i znanstvenici isto gube, jer se moraju pridržavati istih zakona. Pošto se aktom već zaštićena djela ne smiju koristiti ili dalje razvijati, čak se dio rečenica može zaštititi. Neće biti novih djela jer se djelo zaziva na prethodnom. Od ACTA korist ima samo mali dio industrije. Takozvana patent mafija. Samo veliki izdavači u njihovih starinskih načina prodaje se pokušavaju ACTA suprotstaviti problemu koji im stvara internet.
ACTA je rezultat tajnih lobiranja u vladama država koje sudjeluju u pregovorima. Najnovije curenje informacija kaže da anonimnost te tehnike za obilaženje mehanizama za zaštitu također su ilegalni, a najgore od svega sve je napravljeno u tajnosti. A ako ste u Europi, sve je napravljeno od strane ljudi koji nisu izabrani od strane naroda. Već kod YouTube-a se vidi kamo to vodi. Ima toliko video sadržaja koji su nedostupni po pojedinim teritorijima. Nasilno provođenje autorskih prava je i odličan alat za suzbijanje svih informacija. Kada se svi filtri i sistemi blokiranja postave, doslovno sve informacije autorski zaštićene mogu biti zabranjene. To se tiče videa kao i komentara na raznim blogovima i društvenim mrežama. Informacije o varanju na izborima, prirodne katastrofe, a i vjerovatno slika vaše mačke mogla bi se cenzurirati. Dobro, možda ne vaše mačke, osim ako ste joj na krzno napisali Coca-Cola. Sve to zvuči nevjerovatno, čak i za one koji se razumiju kako internet funkcionira, ali zapamtite, ljudi koji pregovaraju o ACTA-i nemaju pojma što je to slobodni internet. Čim se potpiše ACTA sporazum, to se mora provoditi i svi se moraju toga pridržavati. Posljedice toga su strašne. Cenzura interneta, uskraćeno pravo izražavanja mišljenja, gubitak neutralnosti mreže zbog ograničenja korištenja raznih protokola, potpuni nadzor tvojih aktivnosti na internetu, gubitak slobode i građanskih prava, kažnjavanje u obliku gubitka pristupa internetu. A što ćemo dobiti? Ništa. Odgovorni koji odlučuju o dogovorima ACTA-e na sve korisnike interneta gledaju uglavnom samo kao na kriminalce. Možda bi i mi trebali gledati na njih isto tako. Stiglo je vrijeme. Izrazi svoj glas na internetu. Googlaj ACTA-u. Postani produktivan i pokaži svima koje poznaje što je ACTA zapravo. Izađi na prosvjede. Zaustavi nemani.